Župan Bjelovarsko-bilogorske županije Marko Marošić i direktor turističke zajednice Bjelovarsko-bilogorske županije Marcel Medak na izletištu pod nazivom Na malenom brijegu na području općine Velika Pisanica uručili su ugovore o dodjeli bespovratnih sredstava za podizanje kvalitete pružanja usluga smještaja sa područja Bjelovarsko-bilogorske županije. Župan Marošić istaknuo je kako je jedan od osnovnih ciljeva Bjelovarsko-bilogorske županije i turističke zajednice Bjelovarsko-bilogorske županije što bolja kvaliteta smještanih kapaciteta na području cijele županije. Gotov je i naš javni poziv koji je bio otvoren od 16. svibnja ove godine. Ukupno 86.500 eura je bilo na raspolaganju, 42 prijave, 38 je zadovoljilo svu onu našu potrebnu proceduru. Tako da evo danas smo potpisali ugovore sa njih 38 i siguran sam da će ih na najbolji mogući način oni iskoristiti za poticanje, odnosno podizanje kvalitete smještaja. Dobar dio će njih i za ugradnju solarnih panela, dakle sve ono što može pomoći u podizanju kvalitete smještaja, a samim time i povećanju broja gostiju. Kad usporedimo prvih 6 mjeseci prošle godine sa prvih 6 mjeseci ove godine, imamo gotovo 30% i više noćenja i više dolazaka što se tiče gostiju. Dakle, sve ovo što mi nudimo treba dobro izreklamirati i sigurno da i ove mjere koje mi kao županija evo već drugu godinu zaredo pružamo, gledamo da još sigurno 2 godine ćemo gledati ovakav sličan javni poziv, da ulovimo ovaj kontinuitet tog javnog poziva kako bi ljudi mogli evo se prijaviti i imati neka sredstva za podizanje kvalitete svojih smještajnih jedinica. Zadovoljan ovogodišnjim javnim pozivom je Marcel Medak, direktor županijske turističke zajednice. Već 2 godine za redom uspješno provodimo javni poziv u suradnji sa Bjelovarsko-bilogorskom županijom. Mi kao turistička zajednica županije smo nositelj samog javnog poziva. Dakle, cilj ovog javnog poziva bilo da se podigne kvaliteta smještaja pružatelja usluga sa našeg područja na način da se ulaže u dodatne sadržaje, izgradnju bazena, sauna, džakuzija, hortikulturalno uređenje, opremanje postojećih apartmana, dakle s ciljem da gosti budu što zadovoljniji sa smještajem. 38 subjekata uspješno je prošlo na javnom pozivu, te su morali zadovoljiti određene uvjete. Prvenstveno da budu registrirani za te usluge, zatim gledala se posjećenost i kvaliteta prijavljenog projekta. Upravo sa tim aktivnostima koje oni kroz javni poziv prijavljuju, da njihov cilj bude što više podizanje kvalitete i zadovoljstva gostiju koji borave u njihovim objektima. Najviše sredstava se upravo ulaže u dodatne sadržaje, u gradnju džakuzija, sauna, bazena. Isto tako dosta ide na unutarnje uređenje postojećih smještajnih objekata tipa ugradnje nove opreme, namještaja i ostalih sadržaja unutar samih objekata. Ovaj projekt je kombinacija, znači budžet iz ovog projekta za ovu godinu je 86.500 eura, od čega 60.000 eura je osigurala turistička zajednica Bjelovarsko-bilogorske županije prijavom na poziv za turistički nerazvijena područja od strane Hrvatske turističke zajednice, a po 13.500 eura osigurava županija i sama turistička zajednica Bjelovarsko-bilogorske županije iz vlastitih prihoda. Jedan od potpisnika ugovora je domaćin, odnosno vlasnik izletišta na Malenom brijegu, gospodin Vladimir Vlajnić. Iskoristit ćemo ih za proširenje naše ponude i podizanje kvalitete, konkretno na uređenje wellnessa, saunom i džakuzijem, te još uređenjem smještajnih kapaciteta. 4.400 eura, s tim da je to, znači, bez PDV-a jedna subvencija, tako da je dobro došla i vjerujem da će ovoga stvarno to i naši gosti cijeniti. Tijekom 2023. godine otvoreno je 17 novih smještenih subjekata, od čega 11 soba i apartmana te 6 kuća za odmor. Njihov smješteni kapacitet iznosi 34 smještene jedinice sa 92 kreveta.